pozdrav, dobar dan. Dakle, prošlo je više od 6 mjeseci od one jedne vrlo zanimljive rasprave koja je bila u kasnim večernjim satima u sabornici Hrvatskog sabora, kad smo raspravljali o potrebi da se smanji PDV sa 25 na 5%, vezanje naravno uz menstrualne potrepštine. Nakon te rasprave, naravno da su vladajući odbili, vidi čuda, kad se je sve izdesilo na području Europe i svijeta, odlučili su smanjiti ne s 25 na 5%, nego na 13%. Ja sam i tad rekla da neću odustati, imala sam i amandman i neću odustati. Dalje idem sa zahtjevom i podnijet ću zahtjev da PDV na menstrualne potrepštine bude 5%. Riječ je o jednom vrlo nepravednom nametu koje plaćaju žene samo zato što su žene. Ono što je zanimljivo, kad su vladajući odbili, bili su svjesni toga da odbiju nešto što su u principu trebali prihvatiti, onda je donesen zaključak da će u roku od 6 mjeseci napraviti sljedeće, ja ću to pročitati. Kaže, analiza sa sagledavanjem cjelokupne problematike menstrualnog siromaštva i da će poduzeti potrebne aktivnosti na njegovom uklanjanju. I to su lijepo vladajući donijeli tad. Niti od analize imamo A, niti znamo o čemu je riječ, pa stoga, zajedno sa zahtjevom koji ponavljam vezan uz PDV na menstrualne potrepštine, lijepo ću zamoliti i predsjednika Sabora da nam dostavi tu analizu koju su napravili, bit će vrlo zanimljivo gledati i bit će zanimljivo vidjeti koju je napravio. Hvala. Dakle, Visoki upravni sud je poništio odluku povjerenstva, treba sagledati sve opcije i sve varijante i ja sam sigurna da će povjerenstvo sukladno važećem zakonu koji je bio tad i koji se primjenjuje vidjeti koji su načini, koji su elementi i sve ostalo što treba napraviti, ali imamo vrlo zanimljive presude, ne samo, odnosno odluke ne samo i Visokog upravnog suda i nekih drugih sudova, što zapravo govori u prilog sljedećem. Vjera u sudstvo bi trebala biti zaista trajna vjera svih naših građana i prema građanima bi trebala biti isto i ne bi trebala ni u jednom času dovoditi do zabune. Kako gledate na ovu situaciju, odnosno izjave predsjednika Milanovića među danima da treba blokirati ulazak Finske i Švedske u NATO dok se ne promijeni izborni zakon? Vidjeli smo i neobičnu situaciju, izgleda da je Mario Nobilo uzeo i slobode dane, očito čovjek ne zna Dakle, ja to mogu reći nekoliko rečenica. Prva rečenica je da bi Hrvatska trebala imati jasnu vanjsku politiku. Zamislite situaciju gdje su dvoje najvažnijih ljudi u zemlji, dakle premijer i predsjednik, oni su po svojoj struci profesionalni diplomati, oni su se za to školovali, a mi nikakvu vanjsku politiku nemamo, odnosno ja uopće ne mogu vidjeti koja je to vanjska politika Hrvatske. Još manje mogu vidjeti koja je to zajednička vanjska politika Hrvatske, ali imam tu apsolutno jasan stav. Zemlja kao što je Hrvatska, zemlja koja traži svoje mjesto pod suncem u krilu Europske unije, u krilu svijeta, ne može svoju politiku funkcionirati, ta politika ne može funkcionirati na ucjenama. Vi kad krenete funkcionirati na ucjenama, mi znamo što znači ucjena. Mi smo zemlja koja zna što znači ucjena. Prema tome, politika koja se bazira na ucjeni za mene nije razumna politika, a još je manje razumna vanjska politika. Može malo tiši. Hvala. Digla se cijela stvari ura u Nizozemskoj, jer niko premijer u vojsku staru rekli o Kivu ispala kao da nešto skriva, briše poruke. Evo kako vi gledate stvari na te mobitele i današnju tehnologiju? Bi li rađe možda koristili stari mobitele bez WhatsAppa? Ma, znate šta? Tehnologija ide naprijed i mi u toj tehnologiji trebamo jednako tako ići naprijed. Zaista, kad koristite nekakav stari mobitel, onda vam je uvijek slao se negdje poruku da se negdje nešto ne vidi ili nešto skriva. I kad ste javna osoba, možete nešto sakriti minutu ili dvije, ali uvijek vam sve ispliva i ne možete sakriti, prema tome se tako treba odnositi i prema mobitelima. Hvala.